Ići to go. Tata, gdje hoćeš da te vodim na more ove godine? Ove godine, kako gdje? Pa ići Challenger. Zašto baš tamo? Prvo, to je međunarodni turnir. I drugo, nastupaju 32 para. I treće, čitav turnir se prenosi sa video streaming. I četvrto, igra se do pola noći pod reflektorima. I peto, dok traje turnir i traje i parti na plaži. Sa DJ-em, evo. Jel to sve? Pa nije, nagradni je fond 600.000 centi. Tata, pa reci ljudima da je to 6.000 eura. Ovako zvuči puno bogatije. Dobro? I što bi poručio ljudima? Ići to go. Vidimo se od 6. do 9. kolovoza na Ići Challenge 2026. godine. Ići to go.